Godina sam radila u medijima i oko njih, ovo mi nije prvo takozvano predavanje u životu. Predavala sam u Hrvatskoj iza nje, u pravilu sam govorila o temama o kojima ne znam mnogo ili o kojima uopće ništa ne znam. Naprimjer, kako biti sretan, kako uspjeti u životu, kako uskladiti karijeru i privatni život, kako odgojiti djecu tako da se ne bojiš noću proći ulicom u kojoj ona stanuju. Svako predavanje može biti uspješno ako ima šarma, a oni koji te slušaju znaju o tebi manje od tebe ili su prema tebi benevolentni. Nadam se da ispadate u neku od tih grupa. Moje su takozvane predavanja bila rijetka i ja sam ipak svjesna toga da je moje neznanje na teme mojih javnih govorenja ogromno. Ja primjerice pojma nemam kako biti sretan. Mislim, kako biti sretan općenito ono kad prolaziš kroz život i stalno se smješkaš i misliš ružičasto, da ne upotrijebim stručan izraz tinkaš pink. Pa ipak sam govorila na sve teme jer mi se mogla odbiti najčešće zbog honorara. Da se razumijemo, već ne razgovorim besplatno. Ne znam primjerice što je uspjeh, a za uspjeh često kažu da izaziva sreću i potrebu za besmrtnošću. Tko uspješan želi umrijeti ili govoriti o smrti? Uspješan želi još više uspjeha i dugi život u kome će uživati. Ne znam što je uspjeh općenito, ali znam što je za mene uspjeh. Za mene je ogroman uspjeh kad me nekoliko sati ništa ne boli i kad zaspim u 11 uvečer, a probudim se u 7 ujutro bez da osjetim kako mi srce igra u grbu. Mnogi od vas uspjeh sigurno doživljavaju drugačije. Moji vršnjaci misle da je uspjeh popišati se bez problema. Djevojke, ako ih ovdje ima, misle da je uspjeh diplomirati i brisnuti u Irsku ili Njemačku. Dečkima će biti uspjeh ako kad Rijeka pobijedi u četvrtak Milanu. Meni vrlo bliskoj osobi, ovdje ja neću spomenuti ime da mi ne bi otkrinula glavu, to će biti uspjeh života. Ljudi na različite načine odgađaju smrt i razmišljaju o njoj. Najilustrativniji primjer su mnogobrojne knjige i TV emisije o zdravom hranjenju, bjesomučnom vježbanju i plastičnoj kirurgiji. Jučer sam slučajno saznala da duljinu života značajno produžuje jedenje jedne kruške dnevno. Sve žene 60+, koje odlaze 5 puta tjedno u dvoranu mladosti i tamo se rastežu, doživjet će 90. Ja ću, ako smršavim, živjeti još 20 godina. Da, zaboravila sam, treba piti i samo piti. Vodu, naravno. Danas sam, slušajući savjete stručnjaka, popila 5 litara vode i pojela 3 mrkve skuhane u neslanoj vodi. Jedva čekam da završim s ovim i krenem tamo lijevo. Voda je zdrava, ali zna biti naporno kad uđeš u kafić, pa kad te konobar pita što biste naručili, a ti kažeš tražim toalet. Da se razumijemo, ja tako nešto ne bih rekla, uvijek naručim kavu, odem kamo treba, popijem kavu bez kofeina i onaj diuretik, pa onda trk prema idućem kafiću. Poštovanje pravila kako doživjeti stotu zaista nije uvijek jednostavno. Jedan od načina da se živi bez stresa, to jest da se odgodi smrt koja zna biti stresna, je podvrgnuti se plastičnoj operaciji. Ako imaš 68, a izgledaš kao da ti je 28, smrt će se sigurno zeznuti. Krenut će kosom prema tvojoj glavi, a onda zastati. Čekaj, što je ovo? Ženska mi je na listi, a ima tek 28. Opet je šef ucrknuo kompjuter. Ajmo dalje, tržnica je krcata mojih pravih mušterija. Vidi onog nonića na klupi, hropće, pokraj njega vrećica, u njoj glava gnjilog kiselog kupusa, ja sam milosti puna,
Nije li bolje da mu odfikarim glavu, nego da se još godinama muči kako na kraj sa penzijom od 1500 kuna? Fiju! Ako je tako, a estetski kirurzi nam govore da je baš tako, lijepo lice i lijepo tijelo pomlađuje duh, duh šalje poruku mozgu, ja sam mlad, ja sam mlada, dugovječnost je zagarantirana. Zato sam pred nekoliko godina sjela za stol i izračunala koliko bi mi koštalo rezanje podočnjaka i donjih i gornjih, facelifting, ugrađivanje implantanata, 24 komada, ugrađivanje kose, smanjivanje ušiju, liposuksija, rezanje podbradka, spaljivanje staračkih pjera, uništavanje vena, botoks, ubrizgavanje one kiseline koje zbog godina nikako mogu da upamtim ime, bar jednom u 3 mjeseca, umjetne jagodice, umjetna guzica, redovito orošavanje, da ne kažem koje zone, depiliranje svih zona, geliranje noktiju. Kad sam sve zbrojila, računica je bila jasna. Morala bih prodati stan. Postala bih lijepa i još bitnije mlada, ali bez kućnica. Naravno, postoji šansa da kao lijepa i mlada nađem bogatog muža. Bogataši su u pravilu stari ljudi kojima treba posebna njega, a meni se baš i ne da slušati o spornim crijevima, čekati da li će tabletice Viagre bogataša ubiti, što bi mogao biti happy end ako mi njegova djeca iz prvih 6 brakova ne bi iščupala ekstenzije, a bi, ili će ga Viagre samo ubaciti u fibrilaciju atrija, pa bih ja morala sjesti u kola i odvesti ga na hitnu. A ja ne vozim i slabo vidim. A što ako se nakon generalke ne budem svidjela ni jednu bogatašu? A ako se u mene zaljubi neki klinac bez kune u džepu? Održavanje mladosti jednako je skupo kao i nož estetskog kirurga. Što ću onda? Prelijepa, bar neko vrijeme, ležat ću s klincem u podstanarskoj sobi i planirati s njim kako ću za koju godinu roditi krasno djetešce. Odustala sam. Bolje biti stara u svom stanu nego buduća mlada mama u 70. iako je to danas turbo trendy. Da ipak bar nešto učinim za sebe, otišla sam gelirati nokte. 150 kuna, jednom u 45 dana. Sve ovo vam govorim jer imam tremu i strahopoštovanje prema temi. Već sam rekla da sam znala stručno predavati na temu kako uskladiti privatni život i karijeru itd. Ako je privatni život kuhati, prati, peglati 40-godišnje djeci i mužu, moj je recept jednostavan. Ništa od toga ne raditi. To sigurno produžuje život i čini ga ljepšim. Ako je karijera pisati knjige i blog, to najviše volim, s tim mogu sve ostalo uskladiti, jer me i onako osim toga ništa drugo ne zanima. Želim naglasiti, moj život povremeno lijep. Da, razmišljam o smrti, ali je ne želim. Ne želim je. Ima toliko ljudi na ovom svijetu koji bi trebali umreti. Pogledajte sjednice našeg sabora. Zašto ja? Zašto ja? Zašto ja? Ovo je naravno samo uvod malo širi do duše u moju priču ili preciznije bježenje od nje. Pozvali su me da govorim na temu kako umreti bez stresa, a ja im nisam rekla da uopće ne želim umreti. Uostalom, neka sad i ovdje, dignu u zrak ruku svi koji su ludi od sreće pri pomisli na smrt i koji jedva na nju čekaju. Ja sam očito na krivom mjestu, u krivo vrijeme. Zašto vi ovdje uopće sjedite? Nikome se ne umire. Kad mi je smrt prvi put pala na pamet, ni meni kao ni vama, nitko nikad nije rekao, dok smo još bili mali, da smo ovdje u prolazu.
Za svoje sam roditelje bila besmrtna onako kako su danas moja djeca za mene. Drugi ljudi, najčešće susjedi koji su me slali u dućan, tada je to bilo u modi, sa mnom nisu govorili o smrti. Znali su me pljusnuti kad bih se iz dućana vratila kasno i to je bila sva naša komunikacija. U školi se smrt nije spominjala. Učili smo kako su u šumi patili partizani i kako je drug Tito kao dječačić, mama i tata su mu otišli nekamo u velikom kolhusku hosinsku glavu i nahranio braću i sestre. To je bilo na satu povijesti. Na satovima matematike nismo računali, tako se ne računa ni danas. U tvojoj porodici imaš tatu i mamu, nonu i nonića. Što će ti ostati kad ti umru nonić i nona? Što će ti ostati danas, recimo, ako umre samo nona? Ili, moderna priča, moderni zadatak. U tvojoj porodici imaš mamu i tatu i nonića iz prvog braka, tvoje noni i nonića iz drugog braka. Imaš tvoje none i nonu iz prvog braka, tvoga nonića i nonu iz drugog braka, tvoga nonića i nonu iz trećeg braka, tvoga nonića. Što će ti ostati kad ti umru sve none i jedan nonić? Da, djeci se nikad ne govori o smrti. Kad nonić ili nona ipak umru, to se dešava, djeci se kaže da su postali zvijezde, vidi gore na nebu, gledaju te. Srećom, ne bih znala objasniti zašto srećom, mala djeca nikad ne pitaju hoću li i ja jednoga dana postati zvijezda, a roditelji nikad svoje djeci oduševljeno ne kažu ako budeš dobar, ako budeš dobra, jednoga ćeš dana i ti postati zvijezda. Roditeljima je ta tema nepodnošljiva. Sjećam se kad sam postala svjesna da sam smrtna. Imala sam 8 godina, pogledala sam se u ogledalo, ogledalo je bilo na komodi, da sam stručna, da nešto znam o psihologiji, znala bih zašto se taj komad namještaja zvao psiha. Zagledala sam se u svoj odraz u ogledalo i shvatila, jednog ćeš dana biti leš. Iduće što mi je prošlo kroz glavu bilo je, ako je život samo put, dulji ili kraći, prema smrti, zašto moram živjeti? Čemu prolaziti kroz pakleni time out, djetinstvo mi nije bilo najsretnije doba života, ako ću na kraju ipak biti položena u zemlju, gdje će me šterati crvi? To mi je posebno bilo nepodnošljivo, kremiranje u moje doba nitko nije spominjao. Išla sam tako daleko da sam odšetala opsjednuta smrću do stolara. Njegova je radionica u Mošćeničkoj dragi od naše kuće bila udaljena 50 metara i legla u lijes. Bio je uzak, neudoban, ja sam kroz stakleni krug radionice gledala oblake i osjećala sam se dobro. Još u nosu osjećam miris drveta. Porazgovarala sam sa samom sobom kako se ubiti. Na pitanje kako se ubiti imala sam odgovor. Utopiti se. A to baš i ne bi išlo, bila sam odlična plivačica. Zavezati sebi kamen oko vrata i skočiti u more bilo bi efikasno, ali ja sam se bojala da ne potonem. Ako potonem, neću se moći spasiti, ali život nema smisla, bolje potonuti. Vrtjela sam se u začaranom krugu. Čemu život ako je on samo put ka smrti? Našla sam odgovor nakon nekoliko dana. Moja najbolja prijateljica tada, zove se Anita, dobila je iz Italije set malog posuđa i kompletnu kuhinju. Ne mogu vam opisati koliko sam životno radosno sjećali Anita i ja dok smo juhe i gulaše kuhale u padelicama na minijaturnom štednjaku. Samo sam sebi rekla, ako Aniti ne pada na pamet da se ubije, i ako joj se isto što i meni sprema, zašto bih se ja zamarala samo ubijanjem? Uostalom, vidi, vidi, juha krčka, kako život može biti lijep, ubiti se. To prije svega zahtijeva maštu i preciznost. Nedostajalo mi je prvo,
pa za drugim nisam tragala. Kako starim, smrt mi postaje bliskija. Odlazim na pogrebe svojih vršnjaka i slušam ljude oko sebe. Svatko, ali baš svatko od njih ima objašnjenje zašto su pokojnik ili pokojnica pokojni. Previše su jeli. Previše su slano jeli. On je bio od svoje 16. Ona se davila u krešnitama. Šećer je bio 50. Da se čuvala, još bi bila među nama. Ja sam zadnji kolač pojela 2010. Čovjek mora sebe držati pod kontrolom. Da nije uzeo Viagru i tucao ženu koja bi mu mogla biti unuka, bio bi živ. Vidim u ženu. Plače kao da ne zna kako je umro. Našli su ga na njoj. Sve u svoje vrijeme. Kad si bio na kolonoskopiji? A gastroskopiji? Znaš li da Amerikanci neće osigurati 50-godišnjaka koji nije bio na kolonoskopiji? Ja idem svakih 5 godina. Mavrinac je najbolji. Ne, guse je još bolja. Ali nju treba u mediku platiti. Za zdravlje mi nije teško potrošiti. Meni je mavrinac ipak najbolji. Ide sutrani na pogreb. Ja ne mogu, moram otići na ultrazvuk srca. Šteta što je umrla, a nije imala ni 80. Pogrebi su sve češće moji jedini izlasci. Još uvijek se čudim kako ljudima teško pada tuđa smrt, kako uvijek traže logičan razlog i kako većini od nas, ma koliko imali godina, smrt nije nešto normalno. Ona možda jest normalna kad se dogodi nekom drugom, ali nama. Sjećam se smrti u mojoj porodici. Gledala sam kako umiru nona, sestra i majka. Svaka od tih smrti bila je na neki način ipak logična. I nona i majka su umrle i su bile stare, a moja mlađa sestra je umrla zato jer je pušila. Postajalo mi je sve jasnije da, kako starim, svaku smrt oko sebe i ja objašnjavam. Jednog sam dana ipak ostala bez teksta i bez objašnjenja kad mi je ugledni riječki ginekolog rekao da imam, citiram, dobro prokrvljeni rak jajnika. Ginekolog je bio i ostao jedan od riječkih cijenjenih stručnjaka. Njegovu dijagnozu nisam stavljala pod upitnik, nešto me drugo zapanjilo. Ja, koja sam sebi 1000 puta prije nego sam dobila ovakvu dijagnozu, rekla da sam na smrt bolesna, ubila bih se, opet sam sebe pogledala u ogledalo i užasno to spoznala. Prvo, smrt mi dašće za vrat. Drugo, samoubojstvo ne dolazi u obzir. Borit ćeš se, rekla sam svom prestravljenom licu u ogledalu. Borit ćeš se. Otišla sam sa mužem u opatiju da skupim snagu za operaciju, da popričamo, da se opustim. Moj muž zna da s vremena na vrijeme volim pročitati njemački tjednik Štern, pa mi ga je toga jutra kupio na kiosku u Opatiji. On ne zna njemački, pa nije znao da je glavna tema toga broja bio upravo rak jajnika. To sam doživjela kao znak i krenula čitati. Shvatila sam da je preživljavanje kod uznapredovalog raka jajnika, ako imaš sreće 0,00%, a ako nemaš sreće samo 0%. Uzalud. Borit ćemo se, rekla sam mužu, statistike su samo statistike, svako ljudsko biće je jedinstveno, ono što važi za sve ne mora važiti za mene. Hrabro sam otišla na operaciju, ne onom doktoru, nego njegovom šefu, koji mi je prije operacije, bacivši pogled na isti aparat, rekao da nemam rak. Bio je u pravu, ali ja sam shvatila, ovaj sam se put izvukla, ali stvarno će dan kad će neki liječnik biti u pravu ili do liječnika, što je najbolja opcija, neću ni stići. Kako idu dani godine, sve mi je jasnije da sam smrtna i sve se manje na smrt spremna. Činim sve da izbjegnem. Ne pijem, ne pušim, gutam apaurine kad samo pomislim da ću biti u stresu. Stres ubija. Rijetko razgovaram sa djecom. Stres ubija.
ne gledam dnevnik, povraćam ljubija, ne razmišljam o našoj predsjednici, bijesu bija, ni o političarima, ni o popovima, ni o poskupljenju struje i vode. Čitam knjige, posebno one koje govore što jesti, a što ne jesti, da bi dočekao stotu. A onda slučajno do mene stigne fotografija na kojoj 1000 ljudi na nekom dešavanju starom 100 godina. Najčešće gledamo fotografije snimljene na svjetskim izložbama. Bože, svi baš svi na ovoj fotografiji su mrtvi. Svi su mrtvi. I ove bebe koje u naručju drže mlade mame leže pod nekim kamenom. Smrtna si, smrtna si, smrtna si. I tijelo mi šalje istu poruku. Ali ja još uvijek imam objašnjenja. Promjena vremena, previše vlage u zraku, premalo vlage u zraku, paklena vrućina, ledena bura. Nikad ne kažem sebi loše se osjećam jer sam stara i jer mi je smrt pred nosom. Sve je više lijekova u mojoj torbici. Kad krenem na put, najvažnije mi je da u kufer strpam tlakomjer i torbu sa lijekovima. Bez garderobe mogu i bez šminke mogu i bez drugih cipela mogu. Zašto bih vodila računa o ljepoti kad me više ni jedan muškarac na svijetu na ulici neće pogledati onako? Ni ja više ne gledam muškarce onako, iako se živo sjećam vremena kad su upravo muškarci bili ono što me činilo sretnom. Jedini muškarci koje danas zaista gledam i slušam, svaku njihovu riječ su liječnici. A oni sa mnom ne gube vrijeme jer specijalisti imaju 35 godina, a obični 25. Kad sam pred nekoliko godina operirala slijepo crijevo, prišao mi je klinac i rekao: gospođo, imate u mene povjerenja. Na vašem tijelu neće biti velikog reza, samo 3 točkice, imam iskustva, ja sam starija služba. Nisam mogla odoljeti da ga ne pitam da li mlađa služba okolo skače u pelenama i operira one koji ne nalete na stariju službu. Osjećala sam jake nepodnošljive bolove, ali i nadu da će taj klinac ipak negdje pogriješiti i da se neću probuditi. Dok sam čekala smrtonosni šut, padalo mi je na pamet kako bi to bila krasna smrt. Djecu bih oslobodila starog daveža koji s vremenom, ako poživi, može postajati samo veći, a sebe bih oslobodila djece s kojom sve teže izlazim na kraj i koje će mi postajati sve veći teret. Kći mi uvijek na cesti skreće pažnju da je na semaforu zeleno, da moram paziti kako hodam, majka njene prijateljice slomila kuk i sad će njenu prijateljicu otjerati u grob. Doma leži nepokretna i traži od kćeri da je nazove jednom tjednom, kao da kći nema drugog posla nego nazivati staru majku koja ne bi bila pala da je na nogama nosila tenisice, a ne cipele. O tome kako svoju vlastitu djecu doživljavam kao strance i neprijatelje, ne znam kako sebi objasniti. Jesam li bolesna, zla ili ipak samo stara luđakinja? Organizator ove nevjerojatne tribine, nevjerojatne jer se dešava u Hrvatskoj, u svijetu ljudi razgovaraju o smrti, pozvao me da govorim o tome kako ja zamišljam umiranje bez stresa, a ja sam danima bila u stresu pri samoj pomisli da ću stajati ovdje i morati govoriti. Jučer me davilo u prsima. Infarkt, pomislila sam sretna, umrijet ću ili bar ostati doma, ne mogu ja to, to će me ubiti. Pa što ako me ubije? Sve je lijepo iza mene, preda mnom su samo bolnice, starački dom i sigurno mlađa služba, jer je starost službe uvijek obrnuto proporcionalna sa starošću pacijenta. Što vama može misliti liječnik mlađi od vas 40 godina, osim da ste čudovište koji svojim zapomaganjem traži kruha preko pomoće? Što stara hoće, misli sigurno, ali šute. Nije li 68 lijepa brojka? U meni još uvijek žive čak 2 Mozarta. Zašto mi to nije dovoljno? Zašto zbog 210/150 dolazim na hitnu i još tražim da mi te brojke spuste na 140/90,
a upravo nas hitno stiže klinac koji se raskomadao motorom. Njemu treba pomoć, pred njim je život. Želim reći svima oko mene jasno da je na mene došao red. Uostalom, umrli su mi i otac i majka, svi znaju da samo moram zgrabiti kvaku i ući, osim mene same. Ja bih danas napravio 70. još onako kako u osmoj nisam htjela. Želje su jedno, nalazi sasvim nešto drugo, iako danas morate se sa mnom složiti, svaka balavica ima 70. Primjećujete, bježimo od današnje teme jer mi se živi, a moram govoriti o umiranju. I to još o umiranju bez stresa. Dobro, da ne bi bilo da su me ljudi pozvali, da ne bi bilo da poslije moga govora čujem, nismo drugo mogli ni očekivati od lude babe, nego ovako dugačku i banalnu priču, a možda ženska i ne zna gdje je. Ipak, kako ja zamišljam umiranje bez stresa? Htjela bih da u ovoj zemlji svatko od njezinih građana ima pravo napisati kako želi umriti, pa da se to onda u bolnicama poštuje. Nisam optimista jer građani ove zemlje, od kako imamo ovu zemlju, nemaju pravo na život bez stresa, tako da nam ni smrt neće biti ništa manje uzbudljiva. Ipak, podijelit ću sa vama svoje snove. Željela bih umriti sama u nekoj sobi, željela bih da me za ruku drži osoba koju najviše na svijetu volim, on zna tko je, da mi neki liječnik, može biti i mlađa služba, uvali u živo nešto i da zaspi za uvijek. Bez cijevi, zviždanja, monitora, kisika, hranjenja kroz nos ili kroz rupu na trbuhu, bez disanja uz pomoć čeličnih pluća. Želim umriti bez stresa. To bi moralo biti moguće. Srećom živimo u gradu koji ima hospicij, bar to, čula sam da za ući tamo ne treba veza, pacijenti se ne zadržavaju dugo. Možda neće biti prebukirani kad dođe moje vrijeme. Ne osuđujem se sanjati koliko bi me usrećilo kad bi u Hrvatskoj postojala mogućnost eutanazije. Postoje tolike bolesti koje vrebaju na nas i koje nas pretvaraju u biljke koje nikad neće procvjetati i čija boja i miris nikoga ne usrećuje. Nizozemci i nizozemke, Švicarci i Švicarke i svi ostali koji to mogu platiti imaju pravo na smrt bez stresa. Ja zapravo želim samo to da kad mi dođe čas budem pri sebi i da oni oko mene poštuju moj izbor i da imam love koju ću ja moći sama platiti. Ako ne budem imala love, jasno mi je, umrit ću u stresu ma koliko to željela izbjeći. Srećom, oduvijek se sve moglo kupiti, pa tako i smrt, u koju možete ući sa uspjehom na licu. Srećom, pobogate. Može li običan čovjek u Hrvatskoj, na smrt bolestan, prodati svoju garsonjeru na brzinu da bi sebi kupio dostojanstvenu smrt? Teoretski može, s praksom je malo teže, jer se djeci više isplati mrtva majka i garsonjera, nego na samrti sretna majka bez garsonjere. A kad postaneš bespomoćan i nepokretan, jako je teško preko interneta prodavati stan. A zakona koji bi nam put uništavilo mogao olakšati ne postoji i neće ga biti jer smo katolička zemlja. Katolička crkva je decidirana, blaga, umjetna smrt za teške bolesnike odvest će ravno upakao kako bolesnika, tako i liječnika. Ne znam kako umiru teško bolesni popovi. Da li se smrti bez stresa jednako raduju kao i najnovijem modelu džipa u kome se voze ili ipak u raj odlaze uz pomoć časne koje im u žilu uvaljuje nešto da bi pred lice njegovo mogli stupiti bez grča na licu svom. U međuvremenu svi mi u kojima još srce ma kako tako bije, morali bismo se boriti da na dostojanstvenu smrt u Hrvatskoj imaju pravo i oni bez love. Našim gospodarima možemo to vrlo lako objasniti. Bolje je na smrt osuđene pacijente ubiti, nego ih održavati na životu.
lovu koji bi mogli na tome zaraditi, neka potroši na one za koje ima nade i pred kojima nije umiranje bez stresa, nego život sa stresom. I da, ako me želite postaviti kakvo pitanje, ja na njega neću znati stručno odgovoriti. Eksperti za smrt leže 2 metra ispod zemlje i uporno šute. Dakle, neću znati odgovoriti, ali ću odgovoriti, nisam ni prva ni zadnja u Hrvatskoj, koja je visoko nestručna na sve teme, i još ću vam pokloniti jednu svoju knjigu. Tako da ću kad umrem, i ako umrem, znao je reći naš ipak pokojni predsjednik Tuđman, umreti kao dobročiniteljica. Hvala organizatorima što su me pozvali. Ja se, zahvaljujući apaurinima, trenutno osjećam bestresno. Posebno zahvaljujem doktorici Karmen Mančarek koja me pozvala. Počašćena sam. Doktorica Mančarek je jedna od najvećih živućih osoba u Hrvatskoj, iskreno govorim. O njoj ćete sigurno mnogo više saznati kad umre. Nadam se da će se izboriti za našu i svoju smrt bez stresa, jer poznajem njezinu stručnost, pamet, šar, snagu, upornost i vjeru da se može učiniti nemoguće i ako živiš u Hrvatskoj. Hvala i vama koji ste uz napore i kašalj ipak ovo slušali.